Ali mi živimo danas, braću, u vremenu gurbeta. I to su živjeli oni koji izbili prije nas. I živjet će oni koji dolaze posle nas. Šta ih čeka da znaju ne bi voljeli doći na ovaj dunjalu. Šta god čovjek da spomenu od propisa, nađe se neko kome je to čudno. I to njemu nešto smiješno, to njemu nešto van razumno, to njemu nešto po njegovim kriterijima koje on sebi postavio. On je sjedio i onako ičtihadio, postavio nekakve kriterije i sad šta god ko kaže o vjeri, on to propusti kroz svoje kriterije, nešto kako to njemu nešto čudno. Nije on to zapamtio od predaka svoje, nije on to nigdje vidio na ulici, na pijaci, kusiš, kojim se krugovima već kreće, a tako nije to čuo od svoje rana. Pa ispadne tako da čovjek šta god progovori, ispadne čudan. Međutim, propisi su propisi. I uvijek će biti oni koji će prihvatiti, oni koji će odbiti i bit će uvijek oni koji će ismijavati sa mu'minima, a vjernik je, kako kaže Sufjan ibn Ujajne, između onih koji ga hvale i onih koji ga kude. Pa su poslanikom ismijavali se kada je došao, ismijavali se. Kažu čarobnja, kažu lud, kažu ovakav je, onakav je, lijevo si, desno. Zašto govorili? Pa nije ni čudo znači da govore nakon toga o ljudima koji pojašnjavaju propise, jel tako? Spomeni da muškarac ne smije nositi zlato, bit ćeš negdje na naslovnoj stranici. Džaba te reklamiraju. Samo spomeni muslima, ej, čuj to, jarab. Nismo to zapamtili u našim podjeljima. Čuj, muškarac je smjeno zlato. Otkud vam to? Dobro.